Ovaj prijenos omogućio je VWIN, broj 1 online. Thank you.
Dobro, prvo poluvrijeme smo imali određeni problema, pogotovo u izgradnji napada, gdje nam Igman izašao visoko, dva zadnja vezna nije se u početku dobro snašla, tako smo i primili go iz jedne naše povratne lopte, naše greške što nam se ponavlja. Kasnije evo, uspostavili smo igru, izjednačili, a drugo poluvrijeme promjena formacije, promjena dva igrača i puno atraktivnije, puno opasniji, bez obzira što je bio igrač više na našoj strani. Mislim da zabiti nekom 6 gola stvarno je za respekt i evo, ovim putem čestitam svojim igračima. Hvala, puno sreće u nas. Hvala vam. Ovaj prijenos omogućio je VWin, broj 1 online.